sve naše regije dostignu istu stopu razvoja i isti odnos svih prema svima onima koji žive u našim hrvatskim regijama, odnosno hrvatskim županijama. Drugim riječima, zalagat ću se za ravnomjerni razvoj i hrvatskih otoka i priobalja i moje Zagore, ali i cijelog kontinentalnog dijela Hrvatske. No, to podrazumijeva poprilično napora, to podrazumijeva jednu veliku borbu, odnosno više novca za koheziju i za poljoprivredu u prvom redu, više novca za investicije, za malo i srednje poduzetništvo, odnosno za pomoć i sufinanciranje investicija koje se tiču malog i srednjeg poduzetništva, jer ono podrazumijeva smanjivanje gospodarskih razloga kao jedno od najbitnijih elemenata ovog ravnomjernog regionalnog razvoja, više sredstava za infrastrukturu, jer ne zaboravimo, one su temelj svih velikih investicija. Uz to, svakako ću se zalagati za ono za što se zalažem u ovoj jednoj kvalitetnoj koordinaciji i suradnji sa hrvatskom vladom, a to je borba za decentralizaciju i borba da građanin bude u centru, u fokusu zbivanja, da tom građaninu pružimo jednu kvalitetnu, brzu, efikasnu, racionalnu javnu uslugu na način da on bude zadovoljen, na način da budu zadovoljeni sve ono osnovno načela i supsidijarnosti i transparentnosti prema tom građaninu i njegove uključivosti u donošenju. Naravno, kao hrvatski branitelj štitit ću dignitet Domovinskog rata, hrvatskih branitelja, poginulih, stradalih i nestalih hrvatskih branitelja i u svakoj referenciji do koje se dotakne ili dođe u Europskom parlamentu i te kako će zastupati interes da te reference budu utemeljene na onome što su povijesne činjenice. Evo, dragi prijatelji, uvjeren sam da zastupajući sve ovo da ću dobiti vaše povjerenje, ali i da će ova HDZ-ova kohezijska lista biti ona lista koja će podnijeti pobjedu na ovom izborima radi Hrvatske za generacije. Hvala lijepo, živjeti.